brod naše mladosti. Kad znamo za se od drvenjaka i parnjaka, uvijek pozitija. Nije je brod za sve, i za rađanje, i za umiranje, i za ići na posao, i za ići u školu. Bija je za sve, bija je naš život, sastavni dio našeg života. Kao što vidimo, evo, stigao je Tijan na svojoj redovnoj liniji. Doveze putnike, doveze teret, opet odvozi putnike, opet odvozi teret i tako, evo, 68 godina neprekidno. Evo, ovako on sa 10 godina radi i nije sta još. Vozim se još od 55. godine.